dragi prijatelji, evo poštovani kolege mediji, pozdravljam vas sve i zahvaljujem što ste danas ovdje. Ovo je naš lijepi dan, iako sunce nije izašlo, ali izaći će ono uskoro. Dakle, nakon odrađenog velikog dijela posla, a to je prikupljanje potpisa u kojem su sudjelovali naši sugrađani, slijedi sljedeći korak, a to je predaja kandidacijskih lista za kandidata za gradonačelnicu grada Đakova, kao i članove gradskog vijeća. Tek nakon toga može zapravo početi prava kampanja. Ovom prilikom, nakon predstavljanja mene kao kandidatkinje, predstavit ću svoga zamjenika i članove, odnosno listu. Nositeljica sam nadstranačke liste, što znači da ta lista nije uvjetovana članskim iskaznicama, što znači da ona ima svoju širinu, da upućuje i ukazuje na toleranciju i uvažavanje svih nas međusobno, neobavezno jesmo li mi s lijeve, desne strane, važno nam je samo jedan interes, a to su boje našega grada. Ono što sam isto tako dužna objasniti, a mislim da su to već neki uočili, da se sve nešto kod nas pink, boja zastave grada je u ovim bojama, u bijeloj i roza sa grbom grada, i to je zato bio i razlog da smo se odabrali, da smo odabrali ovu boju. Dakle, naša lista sastavljena je u nekakvom širokom spektru. Predstavljaju ju, naravno, mladi ljudi, studenti, medici, zdravstveno osoblje, umirovljenici, profesori, inženjeri, radnici i naravno naši branitelji. To je ono što je u svakom slučaju nešto što bez čega ništa ne može proći. Prosjek naše starosti, naše liste je 40 godina, možda malo više 40 godina, što zapravo mislim da jamči određeno inovativnost, kreativnost, snagu, energiju i svakako iskustvo, budući da tu ima odmjera i starijih i mlađih. Pokušali smo na taj način zaokružiti onu cjelinu koja će doprinijeti jednoj zdravoj zajednici u kojoj želimo živjeti, a to je ono, ako se sjećate i one onog uvodnog sa predstavljanjem moje kandidature, a to je bilo, ima jedan svijet u kojem živjeti bih htjela i zaista bih htjela da se to sve skupa pretoči u tu priču. Dakle, kako nam je namjera obojiti naš grad u ovu lijepu pink boju? Listu smo sastavili tako da u njoj ima puno poduzetnika i obrtnika, dakle u stanju ćemo biti to napraviti. Kako bi to se bilo tako, nije ni slučajno što je za mog dogradonačelnika odabran jedan mlad čovjek koji ima svega 33 godine, a iza njega je su velike rezultati. Radi se o mladom poduzetniku Darku Grigiću, za kojega mislim da je ovako jedan lijepi primjer kojim se može pokazati da u ovom gradu ima mjesta za mlade, samo treba imati snage, volje i želje. Ovom prilikom ću ja pozvati mog kolegu, malog poduzetnika Darka Grigića, pa da se on u nekoliko riječi samo obrati. Dobar dan. Pozdrav u sve svoje sugrađane. Imam 33 godine, rođen sam u Đakovu, ovdje i živim. Oženjen, otac dvoje djece. Obrtnik sam, svakodnevnim radom trudim se opstati na tržištu i održati kvalitetu svojih proizvoda. Ovdje sam kao kandidat za dogradonačelnika grada Đakova. Želim izjaviti da ću ovaj posao odrađivati odgovorno i isključivo volonterski. To je bio moj jedini uvjet da se priključim ovoj opciji koja će se boriti za bolje sutra u gradu Đakova. Hvala. Evo, to je bio moj kolega, moj zamjenik i nadam se da ćemo zajedničkim snagama u kombinaciji malo iskustva, puno njegove snage, ponešto energije još imam i ja, prema tome mislim da nije problem da nam iznad grada zaruži časti. Dakle, kako smo čuli da naš Darko je jedini uvjet bio da pristane da bude na ovoj poziciji, odnosno dogradonačelnik, jedini uvjet je da bude volonter. Ono što je specifično da aktualna gradska vlast ima dva profesionalna dogradonačelnika, a mislim da je logično da ja ne moram pričati da je to imalo svoju cijenu koštanja. To sve skupa je prilika da ja najavim svoje prvo obećanje, iako sam rekla da sam na obećanjima štura, ali kad ih kažem postoji mi svetinja. Dakle, moje prvo obećanje će biti besplatni vrtići za svu djecu grada Đakova
i prigradskih naselja. To će me posebno veseliti kao ženu i majku i znam što to znači odgajati djecu, voditi o tome računamo kako sam imala nesebičnu podršku i one druge strane u mojoj obitelji. Dakle, besplatni vrtići, bilo da se radi o gradskim vrtićima i o privatnim vrtićima, to je ono što u svakom slučaju jamčim i za čega stojim. Ono što znam, isto tako i obećajem sada ovdje na ovom mjestu, da ću udvostručiti broj vrtića, dakle, bilo da ću ići izgradnjom novih ili nadogradnjom postojećih kapaciteta, jer znamo da liste čekanja su velike i toplo se nadam, pa zapamtite moje obećanje, da na kraju 4 godine neće biti liste čekanja, da će sva djeca biti u vrtiću, čak i u onom slučaju kad im roditelji ne rade, a jedan od razloga je to što imamo potrebu odgajati nove zdrave ljude koji će biti, imate onaj psihološki tretman koji nude tete u vrtićima. I naravno što ranije će krenuti u tu nekakvu socijalizaciju, družiti se sa svojim vršnjacima. Što sam još htjela reći, ono što mi je veliki motiv u toj priči je to da, mislim, to znamo i to je pravilo pred sve izbore, da svi grade nogostupe, da je, to su već dokazane izborne fore, ali kako bi po tim igralištima neko mogao hodati, trčkarati, kako bi se u našem gradu zaista dogodio život, stvarno mi je namjera učiniti evo baš to, da, a naravno da je to i velika, velika pomoć mladim obiteljima, ali isto tako je to i pravi put i prava mjera za dugoročnu demografsku mjeru, kako bi zapravo čemu nam ovo sve služi ako nemamo svoje mlade ljude. Dakle, vrtići će biti dostupni svoj djeci i kod roditelja koji rade i kod koji ne rade, a ono što će biti velika potpora to je samohranim roditeljima, majkama ili naravno mogu se odgojiti očevi. Naravno da će u sklopu toga svega voditi računa i o predškolskom odgoju, o produženom boravku i ono na što ću posebno obratiti pažnju, a to je prilagoditi našim mališanima koji imaju svoje nekakve dodatne potrebe, poteškoće, dakle jako ćemo biti na njih osjetljivi i o tome voditi računa. Isto tako vrtići će raditi na način da će biti prilagođeni radnom vremenu roditelja. Dakle, ako znamo da roditelji radi do 8, 9, 10 sati, to se mora regulirati jer se zna da dijete mora biti negdje na sigurnom i to će biti moja velika zadaća i moje veliko zadovoljstvo i zapravo moje prvo obećanje za kojega doslovno stojim. Kako sam rekla, to obećanje meni od danas postaje i svetinja, sam puta najavila. Neću ih davati puno, ali ono što budem rekla, to će tako biti. Naravno, je postojeno ako Bog da i se mi dogodi se neka viša sila ili ne znam nešto drugo. Svoj program i nastavak kako ću to zapravo raditi, to će slijediti sada kad prava kampanja počne, pa ću onda obrazlagati sve te točke. Ali već sam rekla, dakle, umjesto da dajemo novce na dogradonačelnike, taj novac ćemo preusmjeriti u sve bolje za naš grad. Prema tome nema tu puno mudrosti, samo treba pozicije preraspodijeliti i biti učinkovit jednostavan. Onako kako se ponaša školski, tako se ponaša i tu i to ti je sva mudrost. Ako vam je ovom trenutku zanimljivo, mogu predstaviti i listu. Dakle, nositeljica liste sam ja, nezavisna kandidatkinja. Lista je koalicijska na kojoj ima i nezavisnih kandidata i pripadnika svih stranaka, od desne do lijeve pozicije. Nositeljica ja Mirjana Adrić, zatim je tu Vladimir Sesar, Marta Soldo, Ivana France, Matea Sopta, Tihomir Benke, Mara Brdar, Vlatko Ilančić, Tomislav Vukadin, Drago Eberhard, Darko Grigić, Josip Rakušić, Klara Vuković, Pavo Kovačević, Marko Mačak, Katica Vrbešić, Zlatko Tokić, Ljiljana Pološki i Ivica Mandarić. Ivica Mandarić, ponavljam. Dakle, sve smo rekli, spremni smo ići raditi i na kraju ovim činom, pred ovim ulaznim vratima, idemo predati svoje kandidacijske liste. Nadamo se da će biti sve ispravno, koliko bude trebalo neka dopuna, mi ćemo ju dopuniti. Meni je ovo prvo predavanje, pa naravno da je moguće da se dogodi to nešto propust. I idemo zaista obojati svoj grad u nove, vedre, ružičaste boje. Jer ružičasta boja je boja našeg grada. To je ono što sam rekla i to je ono iza čega stojim i to je ono što će me nositi, to je ono što me već sada ponijelo. I daj nam Bože svima sreće. Evo, hvala vam lijepa svima.
Ja ću samo pozvati, evo, dakle, ovo su više manje ljudi sa liste. Vidite nas kakvi smo lijepi, zgodni, dakle, svih uzrasta, veličina, širina, tako da to su, naravno, mlađi to smo rekli. Ja ću samo zamoliti predstavnika Domovinskog pokreta koji je došao iz Osijeka, evo, samo da nam se pridruži, da nas pozdravi, jer su zapravo oni, naravno, velika potpora ovoj koaliciji. Hvala lijepa, dragi prijatelji. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo obratiti vam se iz Đakova, iz srca Slavonije, iz grada koji je, nažalost, bremenit brojnim problemima. I ovaj čin kandidacijske liste gospođe Mirjane Adrić sa svojim suradnicima je jedan, ja mislim, novi početak jedne dobre priče za grad Đakovo i za sve stanovnike u njemu. Imali ste prilike upravo i čuti jedan mali dio programa za koji će se boriti gospođa Adrić, a tiče se prije svega mladih, djece i osiguranja njihove egzistencije u samom gradu. Svi znamo da nam je Slavonija opustošena i devastirana i da su brojni mladi ljudi već napustili našu dragu domovinu. Trudit ćemo se i djelovat ćemo upravo u tom pravcu da ih, koliko je to moguće, vratimo natrag, a ovi koji su ovdje da im stvorimo uvjete da u našoj lijepoj Slavoniji i ostanu i da svoje obitelji ovdje zasnivaju, a ne da traže sreću svuda po svijetu. Drago mi je da se oko gospođe Adrić okupio tim mladih ljudi, nazvao bih to spojem mladosti i iskustva, i to mi daje za pravo vjerovati da smo zaista na pravom putu da donesemo promjene koje su Đakovu toliko potrebne. Evo ga, hvala lijepa. Dakle, moja želja samo na kraju do ove ružičaste stopice koje ste vidjeli neki dan da se rašire cijelim gradom. To je poruka za kraj. Lijep pozdrav svima i hvala vam što ste danas uveličali naš dan.